Započelo je suđenje Damiru Kataniću, kojeg se tereti za razbojništvo na Gornjem kanalu u rujnu prošle godine. Podsjetimo, u optužnici stoji kako je ušao u stan i prijetnjom pištoljem ženskoj osobi otuđio veću količinu novca. Optuženik se izjasnio nevinim, nakon čega je otvoren sudski postupak. Suđenje se nastavlja i zaključuje 14. veljače. Od 29. siječnja do 1. veljače u Dubrovniku će se održati stručni skup pod nazivom Učenje i poučavanje o holokaustu i sprečavanje zločina protiv čovječnosti. Predavanja namijenjena učiteljima i nastavnicima držat će hrvatski i strani stručnjaci s ciljem upoznavanja sa smjernicama za poučavanje o holokaustu. Skup se održava pod pokroviteljstvom Vlade Republike Hrvatske. Dubrovnik se našao među 10 najnagrađivanijih gradova svijeta. Naime, rezervacijski sustav Booking.com svake godine dodijeli niz nagrada temeljem korisničkog iskustva i ocjena gostiju diljem svijeta. Prema broju dobivenih nagrada, Hrvatska je na 6. mjestu s preko 24.000 nagrađenih objekata s prosječnom ocjenom 9, a čak 243 imaju čistu desetku. Među top 20 gradova u svijetu Split je po tim ocjenama na 2. mjestu. Zadar i Dubrovnik su na 9. i 10. mjestu, a Zagreb na 19. Na programu Dubrovačke televizije sutra ne propustite pogledati emisiju Dubrovački tjednik s početkom u 18 sati. Sve ove i ostale vijesti pratite na našoj internet funjestri.